Djeca koja su prepuštena samoj sebi mogu biti izložena mnogim opasnostima. Ove opasnosti mogu biti od alkohola, droge i kriminala, do loše prehrane i nasilja. Važno je da smo svjesni kako ove opasnosti mogu utjecati na život djece i da se trudimo da ih zaštitimo, stvaranjem sigurnog i podržavajućeg okruženja u kojem mogu zdravo odrastati i razvijati se. Trenutno se nalazimo u dnevnom centru za djecu Udruženja građana pomirenja. Mi imamo 35 djece čiji su roditelji potpisali saglasnost o posjećivanju dnevnog centra. Dnevni centar je slobodnog tipa, što znači da djeca mogu dolaziti po svojim potrebama, a nije obavezno kao u školi. Djeca su školskog uzrasta, od 6 do 15 godina i borave ovdje u dvije smjene, po 4 sata, 5 dana u sedmici, tijekom školske godine i u vrijeme raspusta. Moj brat već je prije išao u centar, pa sam preko njega od svoje 8. godine krenula ići u dnevni centar. Ovisno o daljini, mi obezbjeđujemo prijevoz djece do centra. Kada stignu, skidaju svoju obuću, oblače papuće i ostavljaju svoje stvari. Nakon toga imaju pola sata pauze kako bi se opustili, a zatim slijedi ručak. Nakon ručka radimo sa svim školskim obavezama koji su predviđene za taj dan. Nakon što završimo školske obaveze, imamo vrijeme za razne aktivnosti poput sporta, kreativnih radionica i drugih. Inače, radim sa djecom već 10 godina, upravo u dnevnim centrima. Sigurnost djece je naš prioritet, jer znamo da roditeljima može biti teško povjeriti svoju djecu u nepoznatoj sredini. Dnevni centar predstavlja produženu ruku škole i roditeljima, te je sigurno mjesto za školsku djecu da provedu kvalitetno vrijeme izvan škole i kućnih obaveza. Djeca koja dolaze u dnevni centar su prilično nesigurna. Nakon određenog vremena, prije svega, uspostavljaju dobra prijateljstva sa ostalom djecom unutar centra. Imam prijatelja i šta znam, mogu se i sa Slamijom, bukvalno ste mi prijatelji. Ono. Ne moraju biti svi doktori ili tako nešto, ali kada ih vidimo sretne i zadovoljni u onome što radi, to nam je zaista najveća satisfakcija. Prije nešto ću krenuti u centar, prolazila sam vrlo dobrim i onda kad sam krenula u centar, to me pomoglo povećati prosjek na odličan. Roditelji, a posebno djeca starijeg uzrasta, često ne mogu pružiti potrebnu podršku oko zadaće. Zbog toga su nam mnogo zahvalni. Također, mnoga djeca još nisu iskusila trenutak kada odlaze od kuće na kamp, druže se, zabavljaju i stvaraju nova prijateljstva. Kad sam bila mala, uvijek mi je bilo to zanimljivo kad bi putovali negdje s vama, pa onaj, na primjer, kampo. Unatoč svim preprekama u životu, ostvarenje snova je zaista moguće. Djeca poput Suzane su zaista jedna velika inspiracija svojoj ostaloj djeci, pa i odraslim ljudima. Pa ako Bog je sad da upišem medicinsku školu, pa ako mognem nastaviti volontirati u dnevnom centru. Vidjela sam dosta toga kako žena zavisi od muškarca i onda tu dolazi do i svađe. Pa vidim se kao samostalnu ženu bez ikakve, hajmo reći, muške potrebe da bi on mogu održavati, da ja sama sebe budem, da budem samostalna. Mama, na primjer, već je ona od 6. razreda, ona je morala napustiti školu zbog rata u tom što se desilo, pa nije mogla ni završiti školu. Da, imam već 8 mjeseci kako treniram odbojku, krenula sam trenirati odbojku i stvarno odbojku previše volim. Interesuje me to, na primjer, da želim putovati, pogotovo u Tursku otići, Istanbul. Zahvaljujući pozitivnom utjecaju Centra za dnevni boravak, Suzana sada gleda u budućnost sa nadom. Pomozite ovoj djeci da izgrade pozitivniji život i postanite dio ovog projekta punog ljubavi.